Kako ti to se skupa izgleda po Červarom na početku? Kad nešto studiozno i marljivo radiš, onda ne može izostati rezultat. Do sada sve što smo vidjeli, čuli i osjetili, mislim da je jako studiozno i kvalitetno. I samim tim mislim da rezultat ne može izostati. A pucamo na lijep rezultat. Domaćini smo, fali nam to zlato sa Europskog prvenstva. Mi ćemo naravno biti svo ovo vrijeme uz našu reprezentaciju, ali recimo da je ženska, podsjetimo, da ženska rukometna reprezentacija nije uspjela se plasirati na svjetsko prvenstvo u tom baražu sa Slovenkama. Bili smo kratki za 4 gola, ali sjajna priča se događa na Zagrebačkom Jarunu, na otvorenim terenima pijeska, rukomet na pijesku. Domaćini smo, za one koji ne znaju, Europskog prvenstva za mlade igrače u 17, ali i za seniore koje kreće u ovom tjednu. Dok budemo pričali, režija može slobodno, kadrovi, to je dole spektakl izgleda. Da, pa dobro, nije to sad kao nova priča, možda je nova priča, ali vjerujem da izgleda jako lijepo, jako dobro. Sada se upravo će se održavati, znači sad u 4, odnosno u 5 sati je finala su za mlađe kategorije, a od 20. do 25. su u seniorskoj konkurenciji. Imamo 29 ekipa iz 21 zemlje. Kad vidite ovak puno mladih rukometaša, prvenstveno rukometaša, da u ovom periodu kad obično ne rade ništa ili nemaju treninge, presele se na terene rukomet na pijesku, mislim da je to jako, jako pozitivno, jako, jako dobro. I opet uvijek ja tvrdim da je prefiks rukomet pa onda na pijesku. To je sve rukomet i Hrvatski rukomet savez i generalno naša cijela država uvijek je podržavala. Objektivno od 2004. Smo imali stalno uspjeha, znači 22 medalje smo 2004. u seniorskim i juniorskim konkurencijama osvojili. Priča kreće negdje možda 2002. Puno ljudi oko svega toga, u pokretača nekih, čisto da ih možda ispomenem, možda je tu bio pokojni Simić, Maras, Belančić, Brezić, Jernejić, su krenuli, tu sam bio i ja negdje, krenuo, nastavio, ja sam malo možda uporniji, guram i dalje. Mislim da je to jako, jako dobro za generalno za sport, generalno za rukomet, generalno za našu državu. Pa smo ove godine dobili i da mi organiziramo Europsko prvenstvo, koje je objektivno prvi puta jedna nacija da je dva puta organizirala. U Umagu je bilo. Tako je, 2011. Znači, tu smo predvodnici. Mi smo aktualni svjetski i europski prvaci u muškoj konkurenciji. Sada se borimo za peto u nizu. Zlato, europsko, muško. I sve skupa je jako dobro i treba doći pogledati. Svakako, razlog zbog čega ste došli u emisiju je u stvari i poziv našim gledateljima. Dečki su imali meč loptu, a veselili su se Mađari. Govorimo da naša muška, niti ženska reprezentacija u 17 nisu ušle u borbu za medalju, ali zato ovi seniori su apsolutno jedan od favorita. Da, uvijek kad radite neke planove i pripremate se, onda morate vidjeti šta nam je možda target. Objektivno, muški su sada završili peti. Cure juniorke imaju svjetsko prvenstvo. Svjetsko prvenstvo koje je izlučna borba za olimpijadu mladih. Rukomet na pijesku će 2018. Biti sport koji je uključen u olimpijadu mladih. Da bi 2022. ako se ne varam, čekajte, ove godine prošle 16. U Tokiju će biti. 20. Tako je. U Tokiju bi trebali, to bi bio pokazni sport, olimpijski. Samim tim, target za cure je bio da sada dobro treniraju, a zapravo je ono kruna sezone će biti svjetsko prvenstvo koje se održava na Mauriciusu od 10. do 16. 7. I tu bi trebali se uključiti u borbu za medalje da bi otišli na olimpijadu mladih. Za kraj, seniori, ponovimo još jedan put, 20. ovog mjeseca, dakle za dva dana, kreće seniorsko prvenstvo, europsko seniorsko prvenstvo na Jarunu. Pozivi gledateljima, kad su planirani nastupi naših? Gledajte,
naporan je to sport. Ne, govori radi termina, radi termina. Dnevno morate igrati dvije utakmice. Imam ja odgovor za vas, samo moram mali uvod kratki. Morate doći do riječi. Dobro. Znači, uvijek je od 10 ujutro do, recimo, termin je do 1 i onda je poslije reprezentacija Hrvatske igra uvijek od 4 do 7. Tako su termini otprilike. Super. I svaki dan se igraju, minimalno su dvije utakmice, a mislim da će biti kruna cijelog prvenstva bit će u 17 sati u nedjelju 25. kada ćemo igrati finale. Ja se nadam iz mojih usta u Božje uši i nadam se da vi me podržavate i da isto se slažete sa mnom. Kamera!